pozdrav svima, moje ime je Nina i danas ću vam predstaviti knjigu I sunce I zvijezda američke autorice Nicole Yoon. Ono što me je prvenstveno zaintrigiralo za ovu knjigu, osim njezine naslovnice, jest I činjenica što se radnja odvija u samo 24 sata. Na samom početku upoznajemo Natašu, mladu djevojku koja vjeruje samo u činjenice I znanost, te mladića Daniela koja je njezina potpuna suprotnost, no nešto ih veže te je sudbina odlučila da se oni moraju upoznati I dati si priliku. Nataša je američka tinejdžerica jamajčanskog podrijetla koja, kao I njezinoj obitelji, prijeti deportacija. Samo pomisao o tome, Nataši se ne bi činila toliko groznom da ona nije cijeli život provela u New Yorku I naučila se na takav način života. Daniela pak muči to što je čitav život proveo u sjeni svojeg starijeg brata, te što je član tipične korejske obitelji migranata koji ne prihvaća ništa drugo osim vlastite kulture. Kad jednoga jutra Daniel odlazi na sastanak za fakultet kojeg su mu nametnuli roditelji, shvaća da je došao prerano te počinje razmišljati o svojoj budućnosti te je li donio ispravnu odluku. U tom razmišljanju prekine ga prizor mlade djevojke koja hoda niz ulicu slušajući glazbu I plešući te noseći jaknu na kojoj piše Bog iz stroja. Upravo ta djevojka je bila Nataša koja je po ko zna koji put pokušala spasiti svoju obitelj te ostati u državi. Tako nekako je započela njihova jednodnevna avantura koja se sastojala od spašavanja života, iskušavanja nečega novoga te otkrivanja smisla različitosti svih ljudi. Iako su samo dvoje tinejdžera, Daniel I Nataša prošli su jako puno toga te su me naučili brojnim stvarima, a najvažnije od njih da nikad ne odustajemo, da se borimo do kraja, ali da ponekad dopustimo sudbini da se uplete u naše živote I pruži nam nešto novo I neočekivano.